Župan Nikola Dobroslavić je najprije izrazio sućut obitelji preminulog pacijenta iz doma za starije u Pločama. Ulaskom virusa u domove za starije se nažalost povećava vjerojatnost zaraze naših sugrađana starije dobi. Osvrnuo se i na stanje doma za starije u Metkoviću i Centra za rehabilitaciju Josipovac. Na sreću, dakle, po toj novoj metodologiji testirani i utvrđeni su kao pozitivni, tako da neće naravno nastupiti raditi. Nadamo se da je to dovoljno da se zaštiti preostalo i osoblje i korisnici tih domova. Kao mjeru predostrožnosti, juče su testirani svi korisnici i svi zaposlenici oba dva ta doma. Evo, doista vjerujemo da će to biti dovoljno, makar ne možemo nikad biti do kraja sigurni. Načelnik stožera civilne zaštite Dubrovačko-neretvanske županije Joško Cebalo izvijestio je kako je prema Zagrebu poslano 1306 uzoraka, a čekaju se rezultati za još 107 uzoraka. Hospitalizirano je 29 osoba, 21 osoba se nalazi u općoj bolnici Dubrovnik, a 8 u studentskom domu. Dvije osobe su izliječene u protekla 24 sata. Komentirao je opcije kojima bi se moglo liberalizirati kretanje unutar županije, no za otoke će se i dalje morati tražiti propusnica. Ono što vas u ovom trenutku mogu obavijestiti da je prijedlog koji je upućen jedinicama lokalne samouprave na mišljenje da se Dubrovačko-neretvanska županija, a s obzirom na mišljenje i stav epidemiologa, podijeli u tri zone. Jedna zona bi se odnosila na dolinu Neretve, druga zona bi se odnosila na područje otoka i poluotok Pelješac i treća zona bi bila šire područje grada Dubrovnika. Ravnatelj opće bolnice Dubrovnik Mario Bekić je rekao kako je trenutno na zaraznom odjelu 19 pacijenata, dvoje ih se nalazi u jedinicama intenzivnog liječenja. Istaknuo je kako bolnica normalno funkcionira, a operativni zahvati se odvijaju sukladno smjernicama stožera. Osvrnuo se i na oboljele djelatnike. Nemamo, osim jučer evidentiranog kolege koji je pozitivan na COVID, drugih djelatnika opće bolnice koji su u samoizolaciji. Dobra vijest od ovih ozdravljenih ljudi da je jedan naš kolega koji je evo do sada bio u samoizolaciji skoro mjesec dana, tako da u ovom trenutku možemo reći da se kolega može vratiti na posao prema ovim nalazima. Ravnatelj Zavoda za javno zdravstvo naše županije Mato Lakić istaknuo je da su dvije pozitivne djelatnice iz Metkovića bile testirane prije ulaska u smjenu i zadnji put su radile 3. odnosno 5. travnja, tako da nisu bile u kontaktu sa štićenicima doma u Metkoviću. Tijekom dana će biti poznati nalazi svih rezultata štićenika doma u Metkoviću i Josipovcu. Komentirao je slučaj zaražene medicinske sestre iz Opuzena. Dakle, radi se o medicinskoj sestri koja je bila u samoizolaciji i nakon izlaska samoizolacije testirana je pozitivna, bez simptoma i evo, to je to. Nije bila, znači, 14 dana nije radila. Načelnik policijske uprave Dubrovačko-neretvanski Ivan Pavličević rekao je kako je 513 osoba u samoizolaciji. Podsjetimo, stožer civilne zaštite je nakon održane konferencije izvijestio da je druga preminula osoba bila 93-godišnja korisnica doma za starije iz Ploča, što čini ukupnu brojku od 6 preminulih od posljedica zaraze koronavirusom.